Nakon što je u srpnju prošle godine objavljen javni poziv za programe javnih potreba u kulturi za 2018. godinu grada Osijeka, njegovo je kulturno vijeće kao stručno savjetodavno tijelo u međuvremenu procijenilo koje udruge i ostali korisnici zaslužuju novčanu gradsku potporu. U prostoru galerije Waldinger u Osječkoj tvrđi, zamjenica gradonačelnika Žana Gamoš podijelila je ugovore o potpori za 21 korisnika i njihova ukupno 32 predložena kulturna programa u ovoj godini. Iz proračuna grada Osijeka za programe javnih potreba u kulturi u 2018. bit će izdvojeno ukupno 22 milijuna i 250 tisuća kuna, od kojih je danas konkretno podijeljeno 409 tisuća, što je za 54 tisuće kuna više nego za istu namjenu u protekloj 2017. godini. Iako je u Osječko-baranjskoj županiji čak 23 tisuće nezaposlenih osoba, poslodavci muku muče s pronalaskom radne snage. Glavni uzrok je neusklađenost obrazovnog sustava s potrebama poslodavaca, pa treba na vrijeme poduzeti korake kako se taj raskorak između ponude i potražnje radnih mjesta ne bi još više povećavao. Jedan je ovo od zaključaka okruglog stola, kretanje zapošljavanja u budućnosti Slavonije i Baranje. Kako bi došli do kvalificirane radne snage, osječki IT stručnjaci pokrenuli su jedan novi obrazovni program, no za sada se stvari ne pokreću željenom dinamikom. Tvrtka Odašiljači i veze u Osječkoj gradskoj upravi predstavnicima grada, gradskih poduzeća i javnih službi predstavila je sustav Cronect. Radi se o profesionalnoj mobilnoj radijskoj vezi neovisnoj o pružateljima usluga koja omogućava komunikaciju i koordinaciju unutar profesionalne službe, ali i između službi. Stoga je sustav Cronect posebno koristan u kriznim situacijama zbog koordinacije različitih službi na terenu, a na području grada trenutno se nalazi u testnoj fazi u zračnoj luci Osijek. Grad Dubrovnik prvi je hrvatski grad koji je ušao u sustav Cronect, a iz Osječke gradske uprave poručuju kako će razmotriti ponudu te analizirati primjenjivo sustava u funkcioniranju grada i gradskih poduzeća. Ugostiteljsko-turistička škola Osijek domaćin je regionalnog natjecanja Gastro 2018. za drugu regiju na kojem sudjeluju učenici škola iz 7 županije istočne Hrvatske. Učenici se natječu u 8 disciplina, 5 gastronomskih i 3 hotelijersko-turističke. Na državno natjecanje koje će biti održano u ožujku u Malom Lošinju idu 3 prvoplasirana učenika iz svake discipline, osim četvrte iz koje idu 2 učenika. Zanimanja iz ugostiteljsko-hotelijerskog sektora posljednjih su godina vrlo tražena, a učenici Osječke škole prepoznati kao vrlo kvalitetan i vrijedan kadar, stoga nemaju nikakvih problema pri pronalasku posla po završetku školovanja. S obzirom da Osječko-baranjska županija težište svog razvoja sve više stavlja na kontinentalni turizam, na otvorenju natjecanja župan je izrazio nadu da će dio ovih mladih ljudi ostati u svom zavičaju. Nakon uvjerljivog domaćeg 2:4 poraza od zagrebačkog Dinama na otvaranju nastavka prvoligaškog prvenstva, nogometaši Osijeka domaćini su i u drugom ovogodišnjem ukupno 22. kolu prve HNL. Gost Osječkog gradskog vrta u subotu od 15 sati, branitelj je naslova Rijeka. Trener bijeloplavih Zoran Zekić tijekom proteklog radnog tjedna pokušavao je psihološki razbuditi svoju momčad u kojoj protiv Riječana ponovno neće biti dugo ozlijeđenih bočnih igrača Borne Barišića i Tomislava Šorše, dok se protiv Dinama još ozlijedio i polivalentni Domagoj Pušić. Novo pridošli iskusni stoper Goran Milović po povratku u HNL iz Kine nije se stigao na vrijeme registrirati pa još uvijek nema pravo nastupa za bijeloplave. Unatoč suženom igračkom kadru što se tiče obrambenog dijela, trener Zekić ipak je najavio nekoliko promjena u početnom sastavu. Sutra nas očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme, mjestimice uz mogućnost za malo kiša u kontinentalnoj Hrvatskoj i slabih oborina na granici kiše i snijega. Na kopnu će biti mjestimice magla. Vjetar će biti većinom slab južnih smjerova. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj Hrvatskoj kreteće će se između -5 i 1 celzijevog stupnja. U najtoplijem dijelu dana u kopnenim se predjelima očekuje od 3 do 11 celzijevih stupnjeva mjestimice u istočnoj Slavoniji.